Dobar dan, danas se upoznajemo sa osnovnim dijelovima mikrobita. Kao što vidite, prvi i najveći dio koji možete uočiti su svjetla. To su znači crvena svjetla, ledice i čine mrežu 5x5. Mogu se uključivati, isključivati i kontrolirati jačina njihovih svjetla. To je znači taj dio. Sljedeći dio je žuto svjetlo na stražnjoj strani. To je statusna ledica. Ona bljeska žuto kada sustav želi reći korisniku da se nešto dogodilo. To je najviše svijetli kada dolazi do prijenosa programa na sami mikrobit. Tipke A i B. Tu su znači tipke koje omogućavaju ulaz podataka, to jest korisnik tipkajući daje određene signale input. Kada pritisneš jednu od tipki, zatvara se električni krug. Mikrobit može otkriti pritiskanje ili otpuštanje obje svoje tipke, pojedinačno ili zajedno. Također se programiraju za slanje podataka na neki drugi uređaj. Znači tipka A s lijeve strane i tipka B. Postoji i tipka takozvana R ili reset, to je sistemska tipka koja se nalazi na stražnjoj strani mikrobita. Ima različite namjene. Kada preuzmeš i pokreneš program na mikrobitu, pritiskanjem tipke R, ponovo se izvodi pokretanje i program kreće iz početka. Nalazi se na drugoj strani ili stražnjoj strani. Također se može koristiti u kombinaciji sa ostalim tipkama. Sad ćemo reći nešto malo o senzorima, znači koje mikrobit ima. Jedan od njih je kompas, znači koji otkriva magnetno polje Zemlje. Može otkriti u kojem se smjeru kreće sami uređaj i u kojem smjeru je okrenut, izračunavajući u stupnjevima. Ove podatke može koristiti sam program ili se mogu slati na neki drugi uređaj. Također postoji i mjerač brzine ili akcelerometar koji detektira promjene u kretanju, to jest brzini. On pretvara analogne informacije u digitalni oblik koji se može koristiti u samom programu mikrobita. Može otkriti i ostale standardne radnje kao što je trešnja, nagib ili slobodni pad. Nalazi se ispod kompasa. Možemo vidjeti i pinove, to jest izvode, koji su znači ulazno-izlazne namjene, označeni sa P0, P1 i P2. Na njih se mogu priključiti vanjski senzori kao što su termometri, detektori vlage i sl. Ono što omogućuje komunikaciju mikrobita je i Bluetooth, to jest bežično povezivanje. Nalazi se na poleđini i služi za slanje i primanje informacija. Imamo tu i micro USB, znači za žično povezivanje mikrobita i računala. Programi koje želimo spremiti, to jest pokrenuti na mikrobitu, šalju se putem znači USB podatkovne veze na samu pločicu. Hvala na pažnji.